Klanjamo ti se, gospodine Isuse. Ovdje u svim crkvama, svim kapelama, u svim svetohraništima diljem svijeta. Tebi, svome spasitelju, Bogu svome se klanja. I zahvaljujemo za ovu milost, Isuse, da možemo biti s tobom. I svi koji nas prate putem Valova Radija Marije, koji su uključeni u molitvu klanjanja tebi, Isuse, evo donosim njihove nakane, njihove molitve, njihove obitelji, živote, vapaje. Gospodine, primi i usliši. Hvala ti, Isuse, što si ostao s nama u presvetom oltarskom sakramentu. I nisi nas ostavio same, kao siroča. Ti si rekao, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Neću vas ostaviti same. Hvala ti, gospodine. Hvala ti, Isuse, što si s nama, među nama, što nam se tako daruješ posebno u svetoj pričesti, kada blagujemo tvoje tijelo, kruh živi koji s neba silazi. Molim te, gospodine, umnoži svima nama vjeru, da ti vjerujemo svim srcem, cijelim bićem, da si ti tu s nama, u svojoj crkvi i djeluješ po svetim sakramentima. Da nas svakim danom hraniš svojom riječi i svojim tijelom. Hvala ti, gospodine. Hvala ti, Isuse. Bože naš, spasitelju naš, otkupitelju. Gospodine, molim te ove večeri na poseban način za naše obitelji. Blagoslovi roditelje, očeve i majke. Blagoslovi djecu, mlade. Podaj, gospodine, da u obiteljima vlada sklad, razumijevanje, poštovanje, uvažavanje. Neka iščezne duh razdora, svađe, podjela. Pošalji Duha Svetoga u naše obitelji,
da obitelji budu povezane, da u njima vlada duh molitve, sklada, razumijevanja, poštovanja, međusobnog uvažavanja. Molimo te, Gospodine, na poseban način za one obitelji u kojima je nemir, nesklad, u kojima su česte svađe, gdje vlada alkohol. Gospodine, oslobodi sve ovisnike. Molimo te. Prinosimo ti, Gospodine, i molimo za sve stare i bolesne, sve ostavljene, napuštene, sve one kojima je teško, koji su pali svojim križem, nemaju snage više ustati. Gospodine, molimo te da osjete tvoju pomoć, tvoju blizinu. Gospodine, molim te za sve bolesne koji leže u bolnicama, koji se spremaju na teške operacije. Blagoslovi, Isuse. Neka osjete tvoj dodir. Dijelim, Gospodine, mir u srcu, sigurnost, da ih nikada ne ostavljaš. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Gospodine. Donosimo ti, Gospodine, sve grešnike koji su zastranili, koji su zalutali, koji su te ostavili, koji su se izgubili. Molimo te da ih vratiš, Gospodine, na pravi put. Da dođu na svetu ispovjed, da se skrušeno ispovjede i osjete tvoje milosrđe, tvoju dobrotu i praštanje, da dobiju snagu u svetoj Euharistiji i krenu novim putem, putem radosti, istine, za tobom, Gospodine. Zato te molimo, Gospodine, na poseban način za one koji su postali ovisni o alkoholu, o drogi, o nemoralu, igrama na sreću, internetu. Svi koji su vezani lancima, koji nisu slobodni, ne mogu vladati sobom, Gospodine. Ja molimo te, oslobodi ih. Razveži sve te spone, sve verige skini, sve lance.
Gospodine, molimo te. Izli obilje svoga blagoslova. Na cijelu crkvu i na čitav svijet, obnovi nas sve, Gospodine. Bože kralju naš, nek te slavi čitav život moj. Ova hvala nek bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam. Hvaljen budi, o povjerniče naš, s tobom uvijek povjeđujemo mi. Svoga svetoga duha ti izli na nas, cijelom svijetu došao je spas. Tvoj pogled nam svijetli kroz mrak i ruka pokazuje put. Tvoje brižno uho sluša naših koraka, bar kosa milosti spušta se na nas. Hvaljen budi, o Bože kralju naš, nek te slavi čitav život moj. Ova hvala nek bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam. Slavljen budi, o povjerniče naš, s tobom uvijek pobjeđujemo mi. Svoga svetoga duha ti izli na nas, cijelom svijetu došao je spas. Samo u Bogu je mir, njemu je jedino spas. Samo On je naša nada, naša pjesma, naša hrib, sva sigurnost života mog. Hvaljen budi, o Bože kralju naš, nek te slavi čitav život moj. Ova hvala ne bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam. Ova hvala ne bude naš najljepši dar, divna djela učinio si nam. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus: Slavim te, Oče gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima.
Da, Oče, tako se tebi svidjelo. Sve je meni predao Otac moj i nitko ne pozna Sina doli Otac, niti tko pozna Oca doli Sin i onaj kome Sin hoće objaviti. Dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni, ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. U istinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Hvala ti, Isuse, na ovim riječima. Kada slaviš Oca svoga, Gospodara neba i zemlje, i zahvaljuješ mu što je sakrio ovo od mudrih i umnih objavio malen. I pozivaš sve koji su izmoreni, opterećeni, da ti dođu. Isuse, ovaj poziv je upućen uvijek, svaki dan, svima. A toliki su umorni, toliki su pod teretom, ali ti ne dolaze, Gospode. Ti nas pozivaš, zoveš, da ti dođemo. Da dođemo na svetu ispovijed. I da tu rasteretimo svoju dušu, svoju savjest. Da primimo mir i radost. I neprestano nas pozivaš. I daješ mogućnost svaki dan da ti dođemo. I umorni i opterećeni i da se vratimo. Rasterećeni, odmorni, radosni, ispunjeni mirom i tvojom ljubavi. Gospodine, molim te, daj snage posebno onima koji dugo vremena nisu došli tebi, nisu ti pristupili u svetoj ispovjedi, a toliko su opterećeni, toliko su potrebni tebe, tvoga mila srca, tvoje dobrote, tvoje ljubav. Potakni, Gospodine, dovedi ih sebi, Isuse. Rastereti ih, odmori, Gospodine, molimo te. Pozivaš nas, Isuse, da ti dolazimo na svetu misu, da budemo s tobom i da nas ti hraniš svojom riječi, svojim tijelom, svojom presvetom, predragocinom krvi. O Gospodine, otvori nam oči srca i duše, da progledamo
da tu milost, taj dar ne propušta, nego da svaki dan s radošću iščekujemo trenutke milosti susreta s tobom. Isuse, hvala ti na ovim riječima, na ovom pozivu, dođite k meni, svi izmoreni i opterećeni, svi bolesni i žalosni. Dođite k meni, ja ću vas odmoriti, osloboditi, ozdraviti, podići. Ja ću vam dati snage. Hvala ti, Gospode. I dalje nas pozivaš, Gospodine, da učimo od tebe, koji si krotka i ponizna srca. Ćemo samo tako pronaći mir svojim dušama. Učini, Gospodine, srca naša po srcu svome, da i naša srca budu ponizna, da budu krotka, da budu ispunjena ljubavlju, dobrotom i mirom. Hvala ti, Gospodine, što si s nama i što nam se darivaš. Hvala ti, Gospodine, ti nas najbolje razumiješ, naše tjeskobe i strahove. I govoriš nam, ne bojte se. Ne bojte se, ja sam s vama. Ja sam pobjedio svijet. Ostanite sa mnom, povezani. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Gospodine, što razgoniš tamu, odgoniš svaki strah od nas. I često puta, kada se nađemo, a valovi nas okružuju, more divlja, prijeti opasnosti da potonemo, ti dolaziš i umiruješ, olujno more našega života. Ti donosiš mir našim srcima, našim obiteljima, našim dušama, mir i radost. Odmor, olakšanje. Hvala ti, Gospode.
Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme dozva Isus 12 svojih učenika i dade im vlast nad nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. A ovo su imena 12 apostola. Prvi Šimun, zvani Petar, i Andrija, brat njegov, i Jakov, sin Zebedejev, i Ivan, brat njegov, Filip i Bartolomej, Toma i Matej, carinik, Jakov Alfejev i Tadej, Šimun Kanana i Juda Iškariotski, koji ga izda.
tu dvanaestoricu posla Isus uputivši ih, k poganima ne idite i ni u koji samarijski grad ne ulazite. Pođite radije k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Putem propovijedajte, približilo se kraljestvo nebesko. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Krist. Gospodine, izabrao si dvanaestoricu i dao im vlast da liječi svaku bolest i svaku nemoć, da izgone nečiste duhove, da oslobađaju ljude, da čine ono što si ti činio i danas pozivaš, Gospodine, sve one koje si pozvao u svoju službu da čine isto što si ti činio, što su apostoli činili. U Tvome imenu, Tvojom snagom, Tvojim autoritetom. Zato Te molim, Gospodine, za sve svećenike, biskupe, sve koji su u Tvojoj službi, da budu otvoreni poticajima Duha Svetog i da čine ono što Ti želiš, Gospodine. A želiš, Isuse, pomoći svakoj duši, svakoga osloboditi, iscijeliti, ozdraviti, podići, vratiti nadu, dati snagu. Molim te, Gospodine, pošalji nam svoga Duha Svetoga, da budemo otvoreni tebi. I da prepoznajemo ono što je najvažnije činiti, a to je spašavati duše, navještati kraljestvo Tvoje, pozivati na obraćanje. Majka Marija, bila je prva Tvoja suradnica u spašavanju ljudi, jer je dala s Tobom svoj život za sve. Jer Te je pratila, Gospodine, svojim životom, svojim žrtvom, molitvom, predanjem. Hvala Ti, Mario, na suradnji sa Isusom, Tvojim Sinom, jer si postala suotkupiteljica ljudskoga roda. Majka našega velikog svećenika, majka svih apostola i svih koji su pozvani da surađuju na spasenju ljudi, majka svih svećenika, majka cijele crkve,
majka svih propovjednika. Hvala ti, Mario, jer si bila dostojna da ti je Gospodin povjerio u ovo vrijeme plan spašavanja. Hvala ti što i mene kao majka želiš odgojiti da budem poslanik, da budem suradnik, da budem na raspolaganju kao i ti. I zato mi govoriš svima nama, draga djeca. Zahvaljuj mi danas Gospodinu za sve što mi čini, posebice za ovaj dar da i danas mogu biti s vama. Draga djeca, ovo su dani kojima Otac daje posebne milosti svima koji otvore srca. Ja vas blagoslivljem i želim da i vi, draga djeco, spoznate milosti i stavite sve na raspolaganje Bogu da bi se On preko vas proslavio. Moje srce brižno prati vaše korake. Isuse, klanjamo ti se s Marijom i stavljamo se na raspolaganje s njom za tvoje planove. I molimo, Gospodine, na poseban način za sve one koje si pozvao u svoju službu. Prije svega za Svetoga Oca Papu, za biskupe, svećenike, redovnike, redovnice. Da vrše, Gospodine, svoje poslanje i onaj plan koji ti imaš s njima. Gospodine, posveti sve. Ispuni svojim Duhom Svetim. Ohrabri, osnaži, ojačaj. Gospodine, na poseban način, Gospodine, svećenicima, udijeli snagu Duha Svetoga i da budu potpuno predani Tebi, otvoreni Tebi, da djeluješ, Gospodine, i činiš veličanstvena djela kao što si činio dok si hodio zemljom. Da u Tvoje ime izgone zloduhe, da oslobađaju sve one koji su vezani lancima zloga, da ozdravljaju, oslobađaju, pridižu. Gospodine, da se Ti proslavljaš i danas u svojoj crkvi. Neka svi vide, Gospodine, da si živ, da si prisutan, da si Ti jedini Bog. Komu se treba klanjati? Isuse, hvala ti, Gospodine. Hvala ti, Isuse, što si nam donio kraljestvo nebesko. Ono je došlo s tobom. I sve nas pozivaš da te slijedimo, da idemo za tobom i da dođemo k tebi. Hvala ti, Gospodine. Thank you.
Božja ljubav, Božja snaga, više tebe u životu mom. Božja ljubav, Božja snaga, više tebe u životu mom. I slavim tebe ja svim srcem svojim, i slavim tebe ja svom dušom svojom, i slavim tebe ja svom snagom svojom, jer ti si moj kraj. Klanjamo ti se, Gospodine Isuse, i zahvaljujemo ti što si nas otkupio svojom predragocjenom krvi. Ti si, Isuse, prolio svoju krv radi nas i našega spasenja. Od Getsemanskog vrta, pa onda kada su te bičevali, krunili trnjem, kada si nosio teški križ i na poseban način kad si bio raspet, kada su te probijali tvoje ruke i noge i tvoje srce. Zato molim, Gospodine, sada u velitanije tvoje predragocjene svete krvi, neka nas tvoja krv oslobađa, ozdravlja, iscjeljuje naše rane, obnavlja, podiže, posvećuje, čini novima. Sretnima. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas.
Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, duše sveti Bože, sveto trojstvo jedan Bože, krvi Krista jedinoročenoga Sina vječnoga Oca spasi nas, krvi Krista utjelovljene riječi Božje, krvi Kristova novoga i vječnoga zavjeta, krvi Kristova u smrtnoj borbi na zemlju potekla. Krvi Kristova koja si kod bičevanja izvirala. Krvi Kristova ispod trnove krune protekla. Krvi Kristova na križu prolivena. Krvi Kristova cijeno našeg spasenja. Krvi Kristova bez koje nema oproštenja. Krvi Kristova u Euharistiji okrepo i čišćenje duša. Krvi Kristova rijeko milosrđa. Krvi Kristova pobjednice zlih duhova. Krvi Kristova snago mučenika. Krvi Kristova jakosti priznavalaca. Krvi Kristova koja rađaš djevice. Krvi Kristova čvrstoća onih koji su pogibli. Krvi Kristova okrepo umornih. Krvi Kristova u plaću utjeho. Krvi Kristova nado pokornika. Krvi Kristova utjeho umirućih. Krvi Kristova mire i milino srdaca. Krvi Kristova jamstvo vječnoga života. Krvi Kristova koja izbavljaš duše iz čistilišta. Krvi Kristova svake slave i časti predostojna. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Otkupio si nas, Gospodine, krvlju svojom, i postado smo kraljevstvo Boga našega. Pomolimo se. Oče koji si po krvi svoga jedinorođenca otkupio svijet, uzdrži u nama djelo svoga milosrđa, da bi sjedinjeni s Isusom, posrednikom novog saveza, postizali plodove svoga otkupljenja po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Isuse, i ove večeri posvećujemo sebe i svoje obitelji tvojoj predragocjenoj krvi. Obnavljamo svoju krsnu posvetu i želimo biti svjesniji, radosniji i spremniji članovi tvoga tijela crkve. Želimo svojim životom nadopunjati što još manjka otkupljenju svijeta. Naše vrijeme je tvoje, naša je radost da tebe razveseljujemo. Želimo da svojim trpljenjem sudjelujemo u tvojoj otkupiteljskoj ljubavi. S tobom želimo dati svoju krv i život za spasenje čovječanstva. Gospodine, dopusti da budemo s tobom rijeka milosrđa koja pobjeđuje strah i zle duhove, koja daje snagu onima koji su u opasnosti, koja tješi i jača trpeći, koja pokazuje put onima koji ga traži, koja potiče zalutale na obraćenje, koja ohrabruje Bogu posvećene,
koja pomaže umirućima, pokojnima dariva vječni mir. Gospodine Isuse Krist, radi svoje predragocijene krvi, daruj nam vjernost ovoj posveti koju ti obnavljamo večeras. Učini da budemo revni u promatranju i štovanju tajstva tvoje ljubavi. Jačaj nas u širenju ove pobožnosti da bi još mnogi svjesnije imali udjela u molitvama predragocijene krvi i u našem životu koji neka služi proslavi Oca u nebu i spasenju čovječanstva. Sve dok me tvoja ljubav, Bože, nije dotakla. Sve dok me tvoja ljubav, Bože, nije podigla iz blata. Nije bilo prijatelja, nije bilo tvoje boli nisu iscijelile. Sve dok mi tvoje svjetlo nije sve moje rastjeralo tmine. Samo tvoja ljubav može učiniti da sve procvjeta. Samo tvoja ljubav
Hvala ti, Gospodine, za tvoju ljubav silnu, koja iscjeljuje naša srca, koja podiže sve klonule i pale, koja nam vraća nadu i radost. Hvala ti, Isuse, i za ovo milosno vrijeme i mogućnost da budemo s tobom. Zato te molim, Gospodine, blagoslovi ovaj radio, sve njegove djelatnike, daj snage, strpljivosti, da mogu, Gospodine, služiti tebi i da ti po njima, po mom radiju, možeš izljivati rijeke svoga milosrđa, svoje dobrote i ljubavi, svoga blagoslova. Hvala ti, Gospodine. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slast u sebi ima, aleluja. Pomolimo se, Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta tajstva tijela i krvi Tvoje, da vazda osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Pohvale imenu Božjemu kao zadovoljština protiv psovke i kletve. Molimo svaki dan pohvale imenu Božjemu. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocijena krv Isusova. Blagoslovljena predragocijena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti utješitelj. Blagoslovljena velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljena velika Bogorodica, presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svecima. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Dragi poštovani slušatelji Radija Marije, sve vas i vaše obitelji, sve one za koje ste molili, neka blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Blagoslovimo Gospodina. Bogu hvala. Thank you.